Skoro da ne postoji osoba na planeti koja nije čula za Google. Samo ta činjenica je dovoljna da ukaže na važnost posjete drugog čovjeka te kompanije našoj zemlji. Ovo je posjeta u kojoj provjeravam potencijal i pitam se šta je to što ću ponijeti sa sobom. Proširit ću riječ o Crnoj Gori i nastojat ću da proširim priču o vama i da više kolega privučem da razmišljaju o poslovnim prilikama ovdje. Posjetom potpredsjednika kompanije Google naša država otvara vrata najuspješnijim ljudima svijeta, kaže premijer Dritan Abazović. I mnogi ljudi iz Googlea žele da posjete Crnu Goru, da već se pričaju o mogućnostima da se možda neki dio poslovanja prenese na Crnu Goru u smislu ove rastuće industrije IT-a kroz digitalne nomade. Potpredsjednik Googlea sastao se i sa predstavnicima IT sektora u Crnoj Gori. Rezultat i ovih susreta su najave. Da će uskoro doći u Crnu Goru nekih 50 ljudi između Googlea i Amazona koji će biti eksperti iz raznih oblasti koji bi trebali da pomognu malo digitalnoj transformaciji Crne Gore i to su sad po prvi put neki konkretni koraci koji nadam se neće ostati samo mrtvo slovo na papiru. Milošević dodaje da Crna Gora sada ima priliku da izađe na svjetska tržišta. Pokušamo i neke druge kompanije da dovedemo u Crnu Goru i na taj način da utičemo prije svega na BDP zemlje i to je nešto što u ovoj zemlji može da se radi sa 650.000 ljudi. Google je prilika i za velike države, a ne za malu poput naše. Zato je ova posjeta velika šansa.